Poštovani čitatelji i gledatelji portala Dnevno 2, pozdravljamo vas iz mjesta Ledinac u općini Grude, s nama u društvu Žana Alpeza, mogu reći jedna poznata humana djelatnica osoba ovdje zadnjih par godina u Hercegovini. Ali evo, za sam uvod, Žana, ja ću samo reći, predsjednica si udruge Pravi put Ledinac Grude. Tako je. A evo, o sebi malo o udruzi za sam uvod ovog razgovora. Evo, hvala lijepa na dolasku u udrugu Pravi put vama i vašim čitateljima i gledateljima, ako mogu tako reći. Pa u uvodu što reći? Evo, tko je Žana Alpeza? Žana Alpeza je evo u nekom sumarnom smislu riječ imala 12-godišnje radno iskustvo u jednoj kompaniji koja je ovdje lokalna bila u Grudama. Nažalost, evo, stjecajem nekih odluka i menadžmenta kompanije, ostali smo svi bez posla. To je se desilo 2011. 2012. gdje je svak morao krenuti svojim putem, to je svojom stranom, kako god je se mogao snaći. U sklopu, vraću se sekundu na taj 12-godišnje radno iskustvo, sam imala sreću što su u korporaciji bili strani vlasnici, gdje svi uposlenici su imali priliku sebe usavršavati na poljima gdje se oni mogu vidjeti, imati dodatne tečajeve, edukacije i slično, tako da ja i kolege smo radili na tim poljima, što je evo doprinijelo nekakvom daljem razvoju nekih mojih projekata i stavki koje ću u nastavku navesti. Kažem 2011. 2012. evo, to je već nekakav početak krenuti kako što dalje. Nažalost, evo, svi smo svjedoci da danas je situacija u BiH takva kakva je, u lošem socijalnom smislu, ljudi su nezaposleni. Ja sam sa kolegama radila na jednom projektu što se tiče socijalne podrške i ekonomskog osnaživanja žena u ruralnim područjima. Jedan interventni fond iz Sarajeva zajedno sa američkom ambasadom je otvorio javni poziv gdje sam aplicirala na taj poziv i dobila sam od njih povratnu informaciju da mi je projekat prošao, to jest da sam dobila evo i novčana sredstva i nagradu i tako dalje za jednu od najboljih biznis ideja u kraj 2011. 2012. Evo, to su nekakvi početci gdje ću u nastavku spomenuti kako i šta je krenulo. Nakon toga se sve nekako jedno drugo, ajmo reći, da, udruga guče. Pravi put je zapravo kasnije nastala, kada? Tako je, da. Udruga Pravi put je nastala, znači 2015. godine. Nas je nekolicina kolega i kolegica, znači evo ovdje u Grudama, Mostar, Sarajevo, Srednja Bosna i Banja Luka. I što su glavne karakteristike udruge? Pa udruga je najviše educirana na područjima podrške i edukacije. Što to znači? Onaj dio koji smo targetirani je baš educiranje, evo mogu reći, informatičkog dijela. Educiranje u smislu kako pronaći posao, organiziranje konferencije, organiziranje tečajeva, seminara i raznih radionica i slično. I jedan dio to je socijalno poduzetništvo, što evo i veže ovu ideju za biznis od 2012. Onaj dio koji mogu reći da je udruga ostvarila rezultate, iz 2016. godine smo ovdje u Grudama i u Županiji Zapadnohercegovačkoj odradili par stavki, evo nabrojat ću. Početkom 2015. u početkom 2016. godine u Grudama je organizirano uz potporu i podršku Ministarstva pravde Infodan Europa za građane, gdje se održao u Grudama. To je bio jednodnevni događaj gdje su ljudi, znači, koji su pristali mogli vidjeti što je Europa za građane, što nudi, kako aplicirati, tko može i slično. Nakon toga smo imali... Samo ću vas kratko prekinuti i pitati jesu li Gruđani kako bili zainteresirani tom prilikom za Europu? Pa, pošto jednim dijelom da, drugi ne, jasno onako, ja uvijek kažem da se može bolje. Mislim da i ne toliko koliko je se moglo, pošto su to inače projekti koji su malo teži za odraditi. Ali ja kažem i laki, ako uđete u bit toga, znači nije to toliko komplicirano koliko izgleda i koliko se čini. U stvari, kad vi vidite javni poziv ili kad vidite
koje su kriterije ili karakteristike kako nešto izgleda, ono čini vam se da je strašno. Međutim, kad uđete u srž toga izgleda zaista i pa meni je evo lagano. Mogu nastaviti dalje. Znači, Može, nakon može. toga smo imali u Srednjoj Bosni dvodnevni seminar u sklopu Udruge poslodavaca Srednje Bosne i Viteza i zajedno sa menadžmentom kompanije FIS Vitez smo imali isto edukaciju kako do izvora financiranja EU sredstava i slično. Proljeće, to jest početak ljeta, imali smo ponovno Županiju Zapadne Hercegovačke u Grudama uz potporu Ministarstva civilnih poslova, Univerziteta Banja Luke, Univerziteta Sarajeva i Mostar, gdje je 5-6 bilo panelista, info dan isto, jednodnevni događaj koji se zvao Horizon 2020. Isto tako nije baš bio neki odaziv u pravom smislu riječi, ali je bilo zaista dosta zainteresirani iz drugih područja, tako da smo bili zadovoljni što se tiče općenito. Evo, kada spominjete financiranje, kako se onda vaša udruga financira? Udruga se isključivo financira iz projekata i onim dijelom što mi radimo, tako da. Ima li pomoći iz, ne znam, proračuna, iz parlamenta? Evo, ovih smo dana bili svjedoci, jedna udruga iz Livna, navodno je dobila nekih 100.000 maraka. Da. Vi niste imali tu sreću. Ne, nismo, ali nije nam ni palo na pamet da evo, možda i to čak jedan dobar pokazatelj da nam to bude, znači, sljedeća lokacija gdje ćemo mi možda aplicirati, evo, ne znam, nija. Čula sam u medijima je da, gledajte, svjedoci smo i evo, čitamo svakodnevno da svašta nešto se dešava i da udruge imaju raznih donatora ili izvora financiranja. Pošto su podaci transparentni, znači može se vidjeti, naša udruga je registrirana u Ministarstvu pravde u Sarajevo, gdje mi moramo zakonski, znači do kraja aprila podnijeti godišnji obračun izvještaj gdje se može vidjeti, znači gdje su transparentni, to jest javni podaci kako i što udruga se financira. Ali, evo, možda u narednom periodu mi isto pokušamo aplicirati u lokalnim vlastima, bilo to da općinski, županijski ili federalni, vidjet ćemo. Vjerujete da će biti sluha kod lokalnih vlasti? Ne znam, ali pošto dosadašnje iskustvo govori da je bilo nekih segmenata gdje je bilo skepticizma, nadam se da na osnovu dosadašnjih rezultata lideri općinski ili županijski vlasti zaista mogu vidjeti da one rezultate udruga što radi i postiže je nešto što je za dobrobit mladih ljudi, nezaposlenih ljudi i svi oni koji se žele, ajmo reći, afirmirati područjima gdje se oni mogu vidjeti. Tako da, ne znam, evo, kad budemo imati povratnu informaciju, svakako ćemo. Pomogli ste i pomažete, istina, i nezaposlenima. Evo, ono što sam u samom uvodu našeg razgovora naglasio, taj humanitarni rad, također je bilo dosta tih nekih akcija. Neću Tako sad je. pojedinačno ni jednu navoditi, ali ljudi koji vas već neko vrijeme prate znaju vrlo dobro o čemu govorim. Evo, možete vi kratko reći kako nailazite, na što sve nailazite u takvim akcijama, koliko ljudi imaju, obični ljudi, građani, sluha, odnosno institucije kojima se vi javljate za eventualnu pomoć za određene obitelji ili ne znam, širu zajednicu. Prije osnivanja udruge mi smo kao individue imali socijalni projekt pod nazvom Pomozimo bolesnima i siromašnima koji je medijski na Facebook stranici Pomozimo bolesnima i siromašnima gdje smo namijenili stranicu za sve one kojima je potrebna pomoć. Što to znači? Znači da se na toj stranici može objavljivati, donirati, umrežavati, skupljati informacije i tako dalje, recimo za nekoga koji je bolestan, za nekog kome treba namještaj, za nekog kome treba lijekovi, informatička oprema ili općenito oprema i slično. Vidjeli smo da to je bilo dosta odaziva, preko 2000 pratitelja, ako se ne varam, ima Facebook stranica. Onda smo, pošto je udruga u jednom od segmenata ima socijalno djelovanje, to umrežili. U stvari zajednički smo stvorili neki projekat koji smo nastavili dalje. Onaj dio na koji nailazimo svakodnevno kroz neke akcije, bilo to u pitanju individua, ako nekome treba pomoć, bilo za, ne znam, liječenje ovdje ili van BiH, skupljanje hrane, razne donacije, centrima, institucijama i tako dalje, imamo i loših i dobrih strana. Što to znači? Znači, ako
određenom centru, ne znam, evo tipa radi pučka kuhinja, ćemo donirati, ne znam, nije od hrane ili nekih potrepština, obratimo se određenim kompanijama i institucijama. Nažalost, nemaju svi određenu sklonost i društvenu odgovornost, ja kažem empatiju ka tim ljudima ili onim kojima je najpotrebnija pomoć, ali mi smo nekako ustrajni, tako da ne predajemo se tek tako, nastavimo i dalje tragati. Ali svejedno dosta tih akcija je polučilo uspjeh na kraju. Jeste. Pa evo, recimo, za svake godine smo u toku 2 ili 3 puta, recimo za KBC Mostar, za odjel psihijatrije, imamo u toku godine nekoliko akcija doniranja, gdje smo imali evo sad za božićne i novogodišnje blagdane, znači na ženskom odjelu 70-80 paketića koje smo podijeli, obradovali, znači te ljude koji su doli, vjerujte mi, to im više znači, znači jedna mala sitnica, jedan dar, jedna gesta, jedan poklon, da neko o njima misli, da neko o njima razmišlja, da nisu sami itd. Tako da mi svi možemo, evo ovo je čak i jedna dobra prilika, hvala i vašem portalu, da svi mi možemo na neki način sebi doprinijeti da pomognemo drugima. Nije samo u pitanju ovdje, znači određeni odjel psihijatrije, u pitanju su i centri, imamo dosta centara i ovdje u županiji za djecu sa posebnim potrebama i u HNŽ kantoni i dalje itd. Dok razgovaramo, malo sam bacio pogled, vidim dosta nagrada, priznanja što ste dobili, odnosno vaša udruga Pravi put koja je dobila. Sjećam se da je, čini se, prošle godine bila jedna zanimljiva nagrada vama uručena u Sarajevu, Dobro za filantropiju. Tako je, da. Jedna zanimljiva i nesvakidašnja nagrada, pogotovo da netko s ovih ovamo prostora, što mi volimo reći, s prostora Hercegovine dobije, pa možete se kratko osvrnuti na tu nagradu i što vam zapravo znače te tolike nagrade? Pa, ja kažem, svi mi možemo doprinijeti ka tome da budemo bolji iz dana u dan. To je jedna priča koja je zanimljiva, to sam i rekla u nekoliko medijskih nastupa. Zašto? Slažem se s vama da filantropija kao filantropija nije uopće razvijena na Balkanu, kamoli ovdje u BiH, ali evo ima znači ljudi koji su to vidjeli na nekakav način dobro pa su preuzeli inicijativu i umrežili se kroz Balkan Trust Democracy, još nekoliko stranih fondacija i donatora i osnovali su u stvari već je postojala ta organizacija Mozaik koja je osnovala tu nagradu za filantropiju. Ja sam, možda je to zanimljivo, jedina žena iz Hercegovine koja je evo, bila nominovana za Dobro za filantropiju, gdje je 2014. 2015. Bilo organizirano u Sarajevu. Ono meni znači mnogo toga. Znači da ljudi prvenstveno zbog sebe, kažem, ja sam takva osoba gdje kroz svakodnevnicu vidim da mogu pomoći drugima, da li direktno ili indirektno, a s druge strane je nekakav indikator da i svi mi i drugi možemo pomoći, bilo to kroz udruge, bilo to kroz kompanije, bilo to kao individue itd. U sklopu ove nagrade bilo je to dvodnevna događaj u Sarajevu, u Vijećnici, gdje je evo i zaista bilo puno ljudi iz Bosne i Hercegovine, gdje je ugodno iznenađenje bilo kako ljudi pomažu. I meni je žao što prošle godine nije navedena organizacija imala ponovno organiziran takav događaj, ali mislim da imaju sad neke druge stvari, edukacija i poduzetničkih ideja, pa pretpostavljam da se na tom području. Dobro, što se tiče vas i vaše udruge, kakvi su daljnji planovi, ciljevi, hoće li biti nekih inovacija u sve ovo čime se bavite i čime ste se bavili prethodnih godina? Pa hoće, evo, u 2017. imamo već najavljeno, završili smo informatički tečaj iz 2016. što je bilo krajem avgusta, sad u veljači je završen, pa evo, planiramo do kraja godine i već je jednim dobrim dijelom startalo se da pomažemo, u stvari da budemo podrška nezaposlenima. Što to znači?
Znači da planiramo do kraja godine izdati vodič za vodič knjiga, ne znam, još smo na nekakvoj prekretnici, vidjet ćemo, vodič za sve nezaposlene, tražim svoju priliku ili zaposli me, će se zvati, sad nismo još točno odredili kako će se zvati. Što će taj vodič predstavljati, što, tko će njega imati koristi, slično, evo onako u nekakvoj sumari sadržaj, mogu reći neke stavke. Znači, ljudi koji završe srednju školu, završe fakultete i tako dalje, dalje ostanu u kući, traže posao i slično. Na koji način tragaju, jako je bitno. Znači, ako ste vi kao student imali nekakvih u sklopu studiranja stavki kojima ste doprinijeli svoju karijeru ili općenito razvoj, to možete staviti u CV. A ako ste na poslu koji vam je trenutačno, pa evo ostali ste, recimo kao moj primjer, bez posla, imali nekakvih edukacija, usavršavanja i slično, isto tako možete staviti u CV. Znači, bit će podrška u pisanju životopisa, bit će podrška u traženju poslova, kako i što u Bosni i Hercegovini gdje tražite posao, kako i vanka tražite posao, gdje što se nudi na tržištu. Jer evo, i na nekakav način smo bombardirani sa medijskim nekakvim informacijama. Možemo ovdje, možemo u Švicarsku, možemo u Irsku, možemo u Englesku, možemo u Njemačku. Nije to tek tako lako otići iz, ne znam, iz Gruda, iz Hercegovine, Srednje Bosne, Posavine u Njemačku i ne znam, nije da budemo poklopljene, da nam se poklope sve stavke, da budemo zadovoljni. Ipak tu ima malo i više nekih stavki. Imat ćemo podršku u sklopu isto, znači, motivacijskog pisma, imat ćemo podršku kako kroz volontiranje sebe naći u područjima gdje se možemo kroz volontiranje zaposliti, sezonske poslove, da li u Bosni i Hercegovini postoje headhunter, znači oni nekakvi lovci na glave u skraćenom smislu riječi, znači gdje i ljudi koji imaju posao žele promijeniti postojeći posao. Imat ćemo isto podršku u segmentu kako kroz dobru praksu, selekcijski postupak i slično pomoći tim ljudima i kroz zakone. Što znači ugovor o radu, ugovor o djelu, što nam znači uplata mirovinskog, penzionog osiguranja, na koji način možemo proći. Znači hrpu stvari koje ćemo objediniti na jednom mjestu. I mi smo, jako važna stavka je spomenuti, udruga Pravi put je od prošle godine dobila dozvolu od web informativne platforme koja se zove Hoću.ba, jedna od vodećih informativnih platformi u BiH, da osnuje, znači, Facebook grupu koja se zove Hoću.ba grude, gdje smo u posljednje 3-4 mjeseca kroz svoje postove, to jest objave, već naveli i navodimo, recimo, kako napisati životopis, kroz koje aplikacije, kako motivacijsko pismo i slično, gdje su ljudi nam slali svoje životopise. I ja sam se zaista u nekolicinu njih, ljudi koji su visoko obrazovani, da onako napišu životopis, ja sam se neugodno iznenadila. Zaista, to je nešto što... Pa evo, ja mislim da čak i sa osnovnom školom bi ljudi bolje napisali životopis. To nije ni 5 rečenica. Tako da, mi kad dođemo poslodavcu, u stvari kad... No dobro, vjerojatno su na fakultet neki od njih manje išli nego u srednju školu, recimo. Pa vjerojatno ili ih čeka možda radna pozicija već, tako da im nije ni... Ne znam, možda, ili je to bilo zbog nekih drugih. Moguće, slažem se, ima i takvi stavki. Ali kažem, to su neke smjernice i uputstva za podršku gdje će, znači, tim ljudima sutra dobro doći. Jer vi kad aplicirate poslodavcu, naravno, vi ne možete kitit vaš CV nečim da ste završili ovo, da ste išli, ne znam, ja studirali, da imate bilo koji neki tečaj, fakultet ili slično, a u stvari nemate to. Jer ćete vi zaista biti vi kad vas pozove poslodavac na intervju, ono što jeste, vi ćete opravdati svoje ono što ste napisali. Ali je jako bitno i dobro zvuči, u stvari to vam daje nekakav vjetar u leđa da napišete po nekakvim Europass formi, to je jedan, znači, forma, sadržaj životopisa koji je, ima sve u sebi sadrži, gdje možete, znači, pratiti jedno iza drugog. I bitno je kod poslodavaca, pogotovo, ja se nadam ovdje, evo sad ne znam, vidjet ćemo i u narednom periodu, da ipak je znanje to koje je na prvom mjestu. Apsolutno, uvijek će biti, da. Dobro, evo, ne znam, na kraju možda
da još jednom ponovite, iako ste dobrim dijelom u ovom posljednjem vašem odgovoru kazali dosta o tome na koji način mladi, prije svega mladi, a naravno i svi ostali nezaposleni da se jave putem ovih Facebook stranica što ste naveli ili? Putem Facebook stranica, znači na web stranici udruge, udrugapraviput.com, mail pravi.put.udruženje@gmail.com, tako da, ili isto tako na Facebook ili LinkedIn stranicama udruge Pravi put, evo, rado pozivam sve. Znači, svi koji imaju neka dilema, pitanja, bilo što, ako im treba pomoć, tu smo, znači, da pomognemo. Mi vam u svakom slučaju želimo da nastavite pomagati, da budete uspješni, bar ovako kao što ste do sada bili, ako ne i uspješni. Hvala lijepa vama na dolasku, hvala svim vašim čitateljima, evo i ja vama isto želim uspjeh, evo kao i na sadašnjim poljima što ste uspješni bili. Hvala. Sve najbolje, hvala.